Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti televizije Jadran. Evo što izdvajamo. Započeo projekt Centra za socijalnu skrb. Mi smo u gradskom Kotaru. Trogirani pripremaju dokumentaciju za natječaj Ministarstva regionalnog razvoja i europskih fondova. Između ostalog prijavit će i Kulu Kamerlengo. Prikupljaju se sredstva za Mateu koja hitno treba transplantaciju pluća. Crkva Solinskih mučenika dobila svoj križni put. Smjer hrvatske politike pod hitno treba usmjeriti ka reformama koje donose boljitak građanima, umjesto da se ogromna energija troši na ideološke prijepore. Stav je to Hrvatske socijalno-liberalne stranke. Reforma javne uprave jedan je od temeljnih ciljeva nove hrvatske vlade. Gledajući izvana, javna uprava u Hrvatskoj se doživljava kao prepreka pokretanju poslovanja. Javna uprava bi trebala građanima osiguravati usluge visoke kvalitete, a gospodarstvu trebaju brze odluke i pravna sigurnost. 2014. godine Europska komisija je u preporuci Vijeća o nacionalnom programu reformi Hrvatske ocijenila našu javnu upravu nezadovoljavajućom. Osnovna primjedba odnosila se na veliku fragmentiranost odgovornosti na područnoj i lokalnoj razini, kao i složenu podjelu nadležnosti između ministarstava i agencija na državnoj razini. Kad pogledate sve ovo što je navedeno da je napravljeno zajedno sa ovom upravom, čovjek bi rekao što ovi ljudi pričaju, vidite da je sve to sjajno napravljeno, realizirano, ostaje samo živjeti u tom jednom lijepom okruženju. Međutim, da stvari nisu takve, pogledajte dalje u strategiji razvoja javne uprave, kad pogledate koje su ciljeve stavili za 14. i 20. za taj period, ponudili su iste ciljeve. Pa postavljamo mi legitimno pitanje, ako su ti ciljevi ostvareni, zašto ih se onda u novoj strategiji ponavljaju? Državni službenici ocijenjeni su kao teško zapošljivi, praktično neotpustivi, nemotivirani, loše vođeni i slabo educirani. Zašto bi radnici koji rade u javnoj ili državnoj službi imali veća prava od ljudi koji rade u javnim firmama ili u privatnom sektoru? Znači, mi samo želimo ravnopravnost za radnike. Možda vam je malo čudno da se kao liberali zalažemo za jednaka prava svih radnika, ali mislim da svi radnici koji rade od privatnog sektora, javnih tvrtki pa do javnih službi moraju imati ista prava i iste obaveze. Strateški ciljevi trebali bi biti depolitizacija sustava, povećanje motiviranosti, kriteriji za napredovanje i kvalitetniji rad. Ja kad bi vas pitao, primjerice, da li zamjenici ministara imaju šefove kabineta, odnosno pročelnike ureda? Ne možete reći da ili ne. U principu nemaju. Ali jedan zamjenik ministra ima. Zamjenik ministra vanjskih poslova. Po čemu je on izuzetan u odnosu na ostale zamjenika, recimo zamjenika ministra financija, važniji za zemlju? Ne, ali čovjek je bio utjecajan i odnos nekog državnog dužnosnika i premijera, znači dobijete privilegiju. Možete vi staviti neko novo radno mjesto koje drugi obični vaši kolege nemaju pravo. Da bi se do toga došlo, treba ukloniti visoku razinu fragmentacije, eliminirati preklapanje odgovornosti, racionalizirati upravne postupke i pojasniti okvir odlučivanja i odgovornosti. Ovi ciljevi su i u korelaciji reforme upravnog ustrojstva države. Naime, najavljuje se preustroj na 5 do 7 županija, a HSLS se zalaže za ukidanje županija, te smanjenje broja općina i gradova za 4/5 od ukupnog broja koliko ih ima sada. Oko naših predloga reforme javne uprave ćemo imati konsenzus u koaliciji, znači i sa kolegama iz HDZ-a i ostalim strankama iz Domoljubne koalicije i sa Mostom. Zašto? Pa zato što smo to zajednički komunicirali u izbornoj kampanji. Ja ću vas podsjetiti da u samoj kampanji smo nekoliko puta govorili, svi zajedno, znači od gospodina Karamarka do mene, da prvo što moramo napraviti je reforma javne uprave. Započeo je pilot projekt Mi smo u gradskom Kotaru. Projekt je to grada Splita i Centra za socijalnu skrb, kako bi se onim građanima koji su u potrebi omogućila bolja informiranost o uslugama i pravima koje im pripadaju, a o kojima možda nemaju ni saznanja. Projekt Mi smo u gradskom Kotaru provodi se kao pilot projekt cijelu ovu godinu. Proizašao je zbog povećane potrebe lokalnog stanovništva za različita prava i usluge iz sustava socijalne skrbi, koje su kroz svoj rad uočili stručni djelatnici samog centra.
namijenjen je gradskim i prigradskim sredinama s usmjerenjem na starije sugrađane, ali sve one kojima nisu dostupne informacije i socijalne usluge koje pružaju centar za socijalnu. Namijenjen je gradskim i prigradskim sredinama s usmjerenjem na starije sugrađane, ali sve one kojima nisu dostupne informacije i socijalne usluge koje pruža Centar za socijalnu skrb u okviru svojih nadležnosti. Radi se o nužnosti potrebe preventivnog djelovanja na prepoznate socijalne probleme. Projekt vrijedan 70.000 kuna zajednički provode grad Split i Centar za socijalnu skrb. Ovim projektom bi stručni radnik u određenim gradskim kotarima jedan puta tjedno boravio i bio dostupan svim građanima tog gradskog kotara. Djelatnici centra, njih 6, dolazit će u gradske Kotareve izvan svog radnog vremena. Svojim djelovanjem stanovnicima Kotareva omogućit će bolju informiranost o uslugama i pravima koje mogu ostvariti, poput novčanih davanja, usluga stručnog rada, savjetovanja, brige o starijim osobama, zaštiti djece i mladeži i ukazati na ostale važne usluge. Ovaj tjedan, dakle u srijedu, započinje se sa realizacijom ovog projekta. U predviđenim gradskim kotarima, to su istočni gradski kotari koji su udaljeni od naših službi, Stobrečine, Kamen, to bi bilo jedno područje i sjedište u kojem će se omogućiti ovaj rad projekta i će biti organiziran u prostorima gradskog kotara Šine. Brdane, Slanovac, Ravne njive, rad također počinje u srijedu u prostorima Ravnih njiva. Osim navedenih gradskih kotareva, projekt će se održati na Mejašima, Sirobuji, Sučidru, Žrnovnici, Srinjinama, Sitnom Gornjem i Sitnom Donjem. Takvim radom u zajednici povećat će se kapaciteti lokalnih organizacija u cilju osnaživanja i unapređenja kvalitete života stanovnika gradskih kotara. Na ovaj način sam Centar za socijalnu skrb umrežit će se sa organizacijama poput vrtića, ambulanta, udruga i vjerskih organizacija. Ono što posebno vidimo važnim, to je da na ovakav način brže možemo dati podršku i kroz savjetodavni rad pomagati vezano za bilo koju problematiku obiteljsko-pravne problematike. Bit ćemo im dostupni brže, povezivat ćemo i sa našim službama, građane i sve zainteresirane i na taj način ćemo imati priliku da preventivno djelujemo u bilo kojem socijalnom pitanju naših sugrađana. Ukoliko se projekt pokaže uspješnim, Splićani iduće godine mogu očekivati nastavak realizacije u svim gradskim kotarevima grada Splita. Ja imam i kolege veliko uvjerenje da će ovo biti jedan dobar projekt, da ćemo ostvariti ono što želimo, a to je povjerenje, suradnju, dostupnost, informiranost. Ako se eventualna potreba ili problem potencijalnih korisnika definira u ranoj fazi, uz pomoć ovakvog projekta i stručnog rada u zajednici, iz godine u godinu broj korisnika Centra za socijalnu skrb mogao bi biti sve manji i manji. Na natječaj Ministarstva regionalnog razvoja i europskih fondova grad Trogir će prijaviti Kulu Kamerlengo, Kulu Svetog Marka, Sjeverna i Južna gradska vrata i Malu gradsku ložu. U tijeku je priprema dokumentacije za prijavu na natječaj. Od strane Ministarstva za regionalni razvoj i europskih fondova krajem godine je raspisan javni poziv pod nazivom Integrirani programi u cilju očuvanja kulturne baštine i održivog razvoja. Natječaj obuhvaća najprije pripremu integriranog programa, a onda slijedi provedba tog programa. Mi smo ovim projektom zapravo zamislili da na neki način krenemo u izradu projektne dokumentacije za obnovu svih još uvijek vidljivih ostataka zidina. Dakle, tu bi pored kaštela Kamerlengo i Kule Svetog Marka ušlo zapravo i sjeverna i južna gradska vrata. Obnova samih vratnica na južnim gradskim vratima. Zatim mala gradska loža koja se nalazi isto tako pored južnih gradskih vrata i s obzirom na neki način da je fortifikacija koja je nekoć okruživala grad spajala zapravo kaštel Kamerlengo sa kulom Svetog Marka,
Dakle, ispod današnjeg igrališta nalaze se zapravo rubovi i ostaci tih zapadnih zidina. Budući da se na tom mjestu nalazi gloriet maršala Marmonta, u obnovu bi bio uključen i spomenik. Prijava na natječaj obuhvaća izradu zahtjevne i složene projektne dokumentacije. Naravno, prije početka izrade same projektne dokumentacije potrebno je napraviti niz istražnih radnji na tim prostorima, s obzirom da je zapadni dio grada zapravo nasipavan. Statika samih kula, naročito kaštela Kamerlengo, je značajno narušena, što se vidi iz pukotina zapravo. Dakle, možemo reći da na neki način jugozapadni dio, odnosno ona najveća kula, propada, odnosno da ga potkopava zapravo more. Potrebno je osim toga napraviti geofizička istraživanja, geodeziju, arheološka istraživanja oko bedema kule Kamerlengo kako bi se moglo pristupiti izradi konzervatorske studije, a zatim izradi projekta za konstruktivnu sanaciju kule. Potom naravno i projekti samog uređenja oba objekta, zatim projekti restauratorskih obnova svih ostalih, dakle južnih i sjevernih gradskih vrata, i male lože, i vratnica, i glorijeta maršala Marmonta. I naravno ono što mi kažemo takozvana soft dokumentacija, dakle izrada nekakvog marketinškog plana upravljanja, inovativnih rješenja, povijesnog značaja samih zidina, sve ono zapravo što će danas sutra biti osnova da bi se ti spomenici zapravo i ta zaštićena kulturna dobra što bolje stavili u funkciju zapravo razvoja turizma i gospodarstva grada Trogira. Kako bi nastavili nesmetano raditi na budućim projektima, potrebno je bilo ostvariti određene preduvjete, kao što je sanacija postojećih dugova koje je grad Trogir naslijedio, s čime su gradski čelnici proteklih mjeseci imali dosta posla. To je dosta zahtjevan projekt. Imamo već nešto od konzervatora, imamo određene smjernice i njihov pravac u koji bi trebalo ići. Dakle, evo, držimo se tih smjernica konzervatorskog odjela u Trogiru i normalno želimo da povijesna jezgra doživi još bolji sjaj i da to sačuvamo i vratimo i možemo na neki način predati idućim pokoljenjima. Za to je potrebno puno truda, ali i sreće kako bi grad Trogir dobio novac za obnovu svoje kulturne baštine. Međunarodni je dan djece oboljele od malignih bolesti. Ovim danom želi se podignuti svijest o malignim bolestima koje pogađaju djecu i mlade. Od ove opake bolesti u svijetu godišnje oboli preko 250 tisuća djece i mladih. Svake se godine u Hrvatskoj pojavi više od 180 novih slučajeva oboljenja od malignih bolesti kod djece, ili drugačije rečeno, svako drugi dan u Hrvatskoj od neke maligne bolesti oboli jedno dijete. Od troje djece dvoje će biti uspješno izliječeno. Maligne bolesti mogu se uspješno izliječiti ako se dijagnosticiraju na vrijeme. Toga su svjesni splitski Lionsi, stoga su ovaj dan obilježili pokretanjem humanitarne akcije, koja za cilj ima nabaviti opremu za mikroskop citogenetičkog laboratorija KBC-a Split, vrijednu 15.000 eura. Potreban novac Lionsi dijelom planiraju skupiti i na humanitarnom koncertu, koji se održava 10. travnja u splitskom Hrvatskom narodnom kazalištu. Djeca i mladi vitalni su dio svakog društva i svake zemlje, a maligne bolesti lišavaju ih njihovog djetinjstva i mladosti. Želja je svih nas da svako oboljelo dijete i mlada osoba živi najbolje što može i ostvari svoj puni potencijal. Humanitarni koncert Punim plućima za Mateju održat će se u četvrtak u 19 sati u sportskoj dvorani Vinko Kandija u Trogiru. Sredstva se prikupljaju za bolesnu Mateju koja mora na transplantaciju pluća kako bi preživjela, a u Trogirskoj gradskoj upravi danas je održana najava humanitarnog koncerta. Bolest 29-godišnje Mateje je jako rijetka i sa sobom nosi mogućnost otkazivanja pluća, dok joj se nova mogu transplantirati jedino u Beču. Oporavak se predviđa i do godine dana u istoj poliklinici, gdje će biti potrebna najbolja moguća njega da bi opet bila u zagrljaju svog jednogodišnjeg sina. Koncertu su se odazvali Marko Perković-Thompson, Zorica Konđa, Klapa Kambi, Antonija Mirat, Klapa Sveti Florijan, Klapa Friži, Viva, Boris Oštrić, Ratko Tulović, Johnny Gitara, Petar Petrov Vesanović i Dona. Matejino stanje je još malo pod kritikom. Naime, ona je u petak probuđena iz inducirane kome, spala je temperatura. Trenutno s njom surađuju psiholozi i pripremaju je na daljnji tijek liječenja.
Još diše pomoću kanile, znači ne može samostalno i ona je četvrti slučaj te bolesti u svijetu. A nažalost, 3 slučaja prije nje su preminula. Osnovni troškovi ulaska u AKG kliniku u Beču iznose 30.000 eura, a troškovi transporta specijalnim zrakoplovom Beč-Zagreb stoje 8.000 eura. 30.000 eura košta samo prijem u bolnicu, 150.000 eura košta liječenje koje će za sad biti 6 mjeseci, a mislimo da će njoj trajati čak i do godinu dana, pa možda i više. A sama cijena transplantacije se još ne zna, znači dok Mateja ne dođe za Beč u kliniku. Mi kroz ovaj tjedan očekujemo nekakav poziv iz Beča i nadamo se što bržem odlasku Mateje za Beč. Koncert je pod pokroviteljstvom grada Trogira i grada Kaštela. Sluha za ovu tužnu priču imaju i Trogir Holding te udruga tjelesnih invalida Toms. Nakon poziva kolega iz grada u biti do gradonačelnika gospodina Šilovića, Trogir Holding se uključio kao medijski pokrovitelj i kao tehnička podrška samome koncertu. Pošto sam i sam rodom iz Livna, bio sam upoznat sa slučajem, tako da nije bilo uopće dvojbe da li se uključiti ili ne, a s druge strane Livanjska zajednica je dosta jaka u Trogiru, tako da se nadam, u biti vjerujem da rezultat neće izostati. Trogirani su za humanitarne akcije uvijek imali sluha, ističu iz grada Trogira. Trogir je, evo, ima uvijek tu dimenziju da priskoči onima koji su potrebiti, pa evo, radi se o jednoj humanitarnoj pomoći za jednu djevojčicu, dakle molimo doista sve građane Trogira, dobre volje i one šire izvan Trogira da dođu na ovaj humanitarni koncert i da na takav način sa svojom kupovanjem ulaznice doprinesu pomoći za liječenju. Ulaznice za plemenit koncert u Trogiru je moguće kupiti u turističkoj zajednici grada Trogira, prostorijama udruge Toms te na ulazu u sportsku dvoranu, a cijena iznosi simboličnih 50 kuna. U Makarskoj je predstavljen nadolazeći drugi interregionalni kup kuhara europskih regija. Brojnim okupljenim novinarima obratili su se predstavnici grada turističke zajednice Skmera i ovogodišnjeg domaćina hotela Miramare. Po završetku ciklusa regionalnih natjecanja kuhara koji se održavaju u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Srbiji, Skmer organizira interregionalno natjecanje kao vrhunac svih međunarodnih natjecanja u Republici Hrvatskoj i susjednim zemljama na kojem će se proglasiti najbolji interregionalni kuhar. Za vrijeme trajanja manifestacije organizirat će se i stručne edukacije te prezentacija autohtonih jela Makarske, Dalmacije i Budve, a u bogatom programu ovogodišnjeg IKERA sudjelovat će i učenici Makarske srednje strukovne škole koji će na ovaj način steći neprocjenjivo iskustvo za daljnji rad u turizmu i gastronomiji. Osim ovog prestižnog kuharskog natjecanja, Makarska će pre turističku sezonu ugostiti još jedno slično hvalevrijedno natjecanje. Koristim priliku da u sklopu ove manifestacije najavim da će se od 25. do 28.4. održati državno natjecanje u gastru, znači za srednje škole. Srednja strukovna škola Makarska bit će domaćin. U to natjecanje će se održati 8 disciplina i vjerujem da će grad isto tako podržati to natjecanje kao i ovo sadašnje. Očekuje se kako će ova manifestacija privući veliki broj kuhara, ljubitelja gastronomije, ali i novinara. Crkva Župe solinskih mučenika dobila je svoj križni put, kojeg je naslikao akademski slikar Hrvoje Marko Peruzović, a blagoslovio ga je generalni vikar Splitsko-makarske nadbiskupije Don Miroslav Vidović. Župa solinskih mučenika u Ninčevićima u nedjelju 14. veljače dobila je vrijedan i unikatan križni put. Autor ovog križnog puta, koji se sastoji od 15 slika, je akademski slikar Hrvoje Marko Peruzović, koji je izradio ovaj križni put u dogovoru sa župnikom Župe solinskih mučenika Donatom Matešanom. To je ciklus križnog puta kojeg sam slikao zadnjih nekoliko mjeseci. Riječ je o 15 postaja, jer smo dodali 15. postaju, uobičajeno da ih ima 14, ali nekako je uvriježio se običaj da se doda i 15. postaja sa samim uskrsnućem. To je vrlo jedna kompleksna tema, nije prvi put da sam je radio i uvijek se na neki način treba pokušati dati nešto novo, napraviti neki odmak i ja se nadam da sam to uspio. Radio sam akrilikom na platnu, to je nekako materijal kojim se uglavnom zadnje vrijeme služim, to je suvremena zamjena zapravo za ulje, danas malo tko više radi uljem na platnu, tako da akrilik je nekako bliži mom temperamentu.
Zadovoljan je naravno bio župnik ove solinske župe, Donante Matešan, koji nam je opisao kako je došlo do realizacije ove ideje. Jučer sam bio jako zadovoljan kad sam vidio da je naša crkva dobila jedan sakralni izričaj i da slike križnog puta tako lijepo nas potiču na meditaciju i na unostranost, i tako da mogu ja osobno i svaki vjernik stati pred slikom križnog puta, zaustaviti se, meditirati o vlastnom životu i patnji drugih ljudi i smislu te patnje koja evo preko križa ide do uskrsnuća. Nije ovo bio prvi križni put kojeg je postavio Donante u svom dugogodišnjem svećeničkom zvanju. Moram nije ovo reći, ovo je četvrti križni put koji ja postavljam u crkvom, ovo je četvrti križni put. Pa tako imam jednu župničku praksu, pa sam upravo čeka to da ljudi kažu to nam treba, hoćete li vi to pokrenuti da to se dogodi. Crkvu u Ninčevićima uljepšati će se uskoro još jednim umjetničkim dijelom. Planiramo napraviti jedan lijepi mozaik u pozadini za oltara Gospe Kraljice Mučenika. I to sam saopćio nadbiskupu, on je vrlo zadovoljan sa tom idejom, dao mi upute što dalje napraviti, razgovarao sam sa gospodinom Peruzovićom, on će napraviti skicu, napravit će svoj taj plan kako bi to izgledalo. Ove postaje križnog puta imaju svoju umjetničku vrijednost, ali onu istinsku, duhovnu vrijednost dobiti će ukoliko budemo slijedili križni put svojim životom i djelima. Neka nam ovo bude podsjetnik da je to put spasenja, put u nebo. Poručuje vjernicima don Miroslav Vidović, generalni vikar Splitsko-makarske nadbiskupije, koji je predvodio svetu misu te na koncu i blagoslovio slike križnog puta. Za kraj prisjetimo se još jednom najvažnijih tema dana. Započeo projekt Centra za socijalnu skrb Mi smo u gradskom Kotaru. Trogirani pripremaju dokumentaciju za natječaj Ministarstva regionalnog razvoja i europskih fondova. Između ostalog prijavit će i Kulu Kamerlengo. Prikupljaju se sredstva za Mateu koja hitno treba transplantaciju pluća. Crkva solinskih mučenika dobila svoj križni put. Pratili ste vijesti televizije Jadran. U narednim minutama ostanite uz sport i vremenski izvještaj.